Osježavaju se stalno ti rezultati. Sad je već izuzetno velik broj obrađenih biračkih mjesta. 57,62% obrađenih biračkih mjesta. Što se poretka tiče, nema promjena. U drugi krug ulaze Zoran Milanović i Kolinda Grabar-Kitarović. Pogledajmo kako to izgleda u postocima. Zoran Milanović 30,79%, Kolinda Grabar-Kitarović 27,46%, Miroslav Škoro 23,03%. Slijedi sa 5,92% Mislav Kolakušić, sa 3,69% Dario Juričan. Pa idemo na preostale kandidate. Dalija Orešković 2,84%, Ivan Pernar 2,61%, 1,09% osvojila Katarina Peović, 0,94% Dejan Kovač, 0,20% Anto Đapić i 0,19% Nedjeljko Babić. To je za sada to. Hvala ti lijepa, Damir. Ajmo nastaviti.